Pozdrav, ja sam Nenad Spektor Matija i danas pred nama imamo ovu srebrnu Škodu Octaviju sa Greenline paketom opreme. Auto je u dosta dobrom stanju, nema nekih većih oštećenja, imamo nekih par sitnica, što je naravno razumljivo s obzirom da je auto 2015. godište. Evo, oštećenja bi vam izdvojio ovo ovdje. I ovo ovdje naprijed. U Greenline paketu opreme imamo naprijed prednje maglenke, imamo ovdje gore probne nosače, te iza imamo stražnje parking senzore. Auto smo isto tako prošli s uređajem za dijagnostiku, te utvrdili da je sve u tvorničkom stanju, znači da ništa nije bilo lakirano. Sad ću vam demonstrirati kako to izgleda. Evo, znači sve do 180 mikrona je tvornički lak. Evo, kao što vidite. Auto je isto tako jako prostran, ipak se radi o karavan verziji. Sad ću vam pokazati gepek. Evo, kao što vidite, ima mnogo prostora od straga u prtljažniku. Ovdje ispod imamo kit za krpanje gumu, te naravno stražnja klupa je preklopna. Sad ću vam pokazati. Imamo ovdje isto tako i naslon za ruke i, kao što sam rekao, stražna klupa je preklopna. Evo, može se ovako preklopiti i dobije se sve u jednoj ravnini. Sad ću vam pokazati kako auto radi. Auto ima rođenih samo 138.063 km. To je izrazito malo s obzirom da je riječ o 2015. godištu automobila. Iznutra od opreme mi izdvojio tempomat. Imamo ovdje navigaciju, te dvozonsku automatsku klimu, USB priključak. Isto tako, auto smo prošli s uređajem za dijagnostiku, te utvrdili da je sve u redu, auto ne izbacio nikakve greške i naravno ovdje imamo hands free. Još bi vam izdvojila, znači, automatska svjetla, te prednji i stražnji podizači su na struju. Isto tako i vanjska ogledala su na struju i grijana su. Unutrašnje ogledalo je automatski zatamnjujuće. Auto će biti danas oglašen na našoj Eostar platformi, pa možete dogovoriti probnu vožnju na koju dolazimo mi kao Neo inspektori, te ćemo biti sa vama. Tako da se vidimo. Pozdrav!